Dobro jutro, dosta je rano, evo upravo je 6 sati i 10 minuta otprilike. Hladno je, minus 5 stupnjeva i pokazuje auto. I na putu sam gdje drugdje nego u ribolov, jel tako? Radi se o natjecanju koje nosi naziv 4-godišnja doba, a u organizaciji je Hal Rada, ovdje u Mađarskoj. Upravo sam na putu u Kiškun Halaš, gdje se nalazi sjedište Hal Rada. Ovo natjecanje se znači odigra, kao što i naziv govori, u 4-godišnja doba. Znači prvo kolo je u proljeće, nakon toga ljeto, pa jesen, pa zima. Sad je zimsko kolo i lovi se 2 dana, znači subota i nedjelja po 5 sati. Jako je zanimljivo natjecanje. Sudjeluje više od 40 natjecatelja. Evo sad za zimski kup, malo zbog pandemije, malo zbog zime, nekolicina je odustala, ali još uvijek ima 38 natjecatelja. I to iz više zemalja. Ja sam jedini iz Hrvatske ovaj put. Dolaze kolege iz Srbije, iz Slovačke, Rumunjske, mislim da i iz Češke, iz Mađarske, tako da nas ima sa svih strana. Na ovim natjecanjima znam susretati zbilja poznate ljude koji su onako, mislim poznate Mađarskoj, jel? Natjecatelji koji love na svjetskim prvenstvima, državnim prvenstvima. Radi se o metod ribolovu. Prate se pravila metod ribolova pravila koja su se bila propisala i za svjetsko prvenstvo, prvo svjetsko prvenstvo u metod feeder ribolovu koje je održano ove godine, isto ovdje u Mađarskoj. Lovimo na jezeru, Srebrnom jezeru, tako se zove. To je jezero vlasništvo Hal Rada. I onaj koji glavni vodi ovo cijelo natjecanje, a i sudjeluje, to je Gabor Deme, ili Deme Gabor, jo. Pa će vidjeti što će biti. Pokušat ću malo snimiti, ako uspijem, slika neće biti nešto vjerojatno dobra. Zaboravio sam kameru, zaboravio sam tripod, ali nešto ćemo pokušati poslikati i možda prikazati. Osam 43. Za par minuta počinje početno hranjenje. Tko će htjeti hraniti, jel, po ovakvoj hladnoći nije baš da se puno hrani. To je jezero. Jutros je bilo čak oko -7 ovdje pored jezera. I tu su rubni dijelovi se malo i smrzli, ali srećom jezero nije. Okolna jezera jesu čak dobila tanak sloj leda, ali sad ne znam je li to zbog velike količine ribe koja se nalazi ovdje u jezeru, ali ovdje se nije toliko smrzlo. Tu je i Gabor odmah pored mene. Malo dalje. Evo, lovimo metod feeder tehnikom. Prvo metod štap. Svega i svačega, mamaca svakojakih. Nisam puno toga ponio. Male peletiće. Zimski paket. Malo šaranih mrvica unutra. Mislim da će to biti sasvim dovoljno. Od početnih 42 natjecatelja, na kraju nas je 31, neki zbog bolesti, neki zbog drugih stvari su spriječeni i nisu mogli doći, pa ćemo vidjeti. Za 5 minuta kreće akcija. Naravno, netko ima više sreće od drugih, a ko će prvi uloviti najveću ribu nego Gabor.
žaba, jako je hladno, riba se ne da lako. I ima 5 kila. I evo, završio je prvi dan, polako idemo doma. Sutra ćemo nastaviti ujutro, okupljanje u 7, natjecanje počinje u 9. Rezime današnjeg dana mogao bi biti puno zadovoljniji. Znači, od prva 3 sata nisam imao ni jedan potez, znači ništa. Vrh je bio miran, kao da se zabacio u kantu vode ili u lavor. Lovio sam na 2 udaljenosti, jedna je bila samo 27 metara, a druga udaljenost je bila bova. Bova se nalazi na sredini jezera. To je, svaka pozicija ima svoju bovu, tako da imate orijentir uvijek gdje zabaciti. I često se lovi upravo pod tom bovom i to bude i dobro. Ali ne danas, znači izgubio sam 3 sata na te 2 udaljenosti i jednostavno nisam mogao dobiti ni jednu ribu, ni jedan potez, ništa. Nakon toga sam odlučio, moram nešto promijeniti jer nema dalje. Te sam onda skratio udaljenost od bove na možda 1,5 metar, 2, ne više. Nevjerojatno, ali sam dobio ribu. Možda nije samo ta udaljenost igrala ulogu, nego sam vezao malo još finiji predvez, znači predvez Eldorado Mono 0.16, udica Guru veličine 12 i stavio sam manji žalac i to fine, znači super fini tanki žalac od 7 mm, mali peletić od 5 mm narančaste boje. Probao sam skvid i češnjak i eto ribe, nevjerojatno. Znači jedino što sam još koristio to su bili i crvići crvić koji sam stavio ispod peleta na žalac i dobio sam jednu ribu, drugu, treću i krenula je dobro, ali je već kraj natjecanja. I taman 5 minuta prije same sirene, samog znaka za kraj, imam potez i to dobru ribu i borio sam se s njom i dovukao do obale i već sirena se oglasila, ali imam još 15 minuta za izvući ribu i ispred sebe i ne mogu ju nikako podići, dosta je jaka bila riba, borila se, a bojao sam se zbog finog predveza da mi se ne bi pokidao ili nešto slično. Super je on izdržao i sve, ali riba je bila toliko borbena da sam samo u jednom trenutku vidio rep i po repu mogu zaključiti da je bila dobra veličina. I ta veličina mi je falila strašno. Ovako sam imao nekih 9,5 kila, da sam izvukao tu ribu i da je bila možda 5 kila. Skočio bi jedno 3 mjesta sigurno na ljestvici. Ovako imam 9,5 kila, ne znam točno, nisam vidio listu, sutra ćemo saznati gdje sam završio. Znači nevjerojatno koliko jedna mala sitnica može učiniti razliku, znači 1,5 metar promjena udaljenosti, pozicije, ne znam, znači ovo je bilo fenomen jedan. Znači kad čovjek ovako u zadnjoj sekundi dobije šansu, dobije bonus ribu, izgubi, mislim to je strašan doživljaj za svakog natjecatelja, ali eto i to je dio tog sporta i to je to uzbuđenje koje volimo i sviđa nam se tako. Sutra ujutro nastavljamo, najavili su ružno vrijeme, danas je čak i ispalo dosta lijepo, ispričaj se rukica, ispalo je dosta lijepo vrijeme, znači bilo je hladno jako, ali se kasnije zagrijalo čak do nekih 5 stupnjeva što nije loše, sunce je sjalo, bilo je malo vjetra, ali nije ometalo zabacivanje ništa, a za sutra najavljuju još hladnije, neke minuse, vjetar i kišu. Sad koliko će to utjecati na ribu, koliko će utjecati na nas natjecatelje,
vidjet ćemo na kraju. Dobro jutro. Znači, danas je drugi dan natjecanja i najavili su neke minuse i svašta nešto, ali očito su nešto pogriješili, jer ako pogledamo, pokazuje da ima zapravo 2 stupnja. Nadam se da će tako i ostati. Pala je mala kišica, ništa strašno, mada kažu da bi moglo biti još i više kiše kasnije. Sad koliko će to pomoći ili odmoći u lovu ribe, vidjet ćemo. Malo sam možda pametniji nego jučer. Shvatio sam da moram malo bolje se pripremiti prije početka ribolova. Možda malo ispipati teren, to jest dno. Jer jučer sam isto tu gdje sam se zaustavio, znači gdje sam se odmaknuo od bove, osjetio sam da ima nekih zapinjača, nešto ima, neravnina nekih na dnu i tu sam se uklipao i tu sam dobio ribu. Pa danas ću isto pokušati malo napipati dno prije nego što krenem sa ribolovom, pa mi možda to i pomogne. Kombinacija mamaca, mislim da će češnjak biti taj koji će funkcionirati. Mali pelet narančaste boje 5 mm, mala udica 12. Hrana je Metod Mix peleta 4S zima, tako se zove. Jučer je dobro funkcioniralo, mislim da su mnogi koristili taj pelet, pa valjda će danas dati koju ribicu. Znači, ovako preko zimskog perioda svaka riba ima izraženo veliki značaj, jer bilo je već i tako da smo lovili u jako velikoj zimi, 10 osoba u jednom sektoru i nitko ništa nije lovio, dok jedan stariji gospodin nije lovio jednu babušku i dobio i sektor jedinice. Znači, jedna riba vrijedi zlata vrijedi. Nikako ne mogu prežaliti onu ribu što sam sinoć izgubio, to jest jučer izgubio. Sinoć sam ju sanjao, znači toliko je ostavilo traga na meni. Danas će valjda biti drugačije. Vidjet ćemo. Visszakerülnek most a több szélső is, visszakerülnek a szélsőjek a Vödörbe, Zelenák György. Mojzat Kesović. Prva dvojica što su bila, oni su bili rubni, ali doktori su ispali, jel? A oni su bili jučer. Šta si vuk? Vidi sreće. Jebote, kakva sreća. Šta je on? Šta je on? 15-16. Šta je on? Széke Attila. Ajme seri. Sad ću ja. I kreće polako, sad je bilo početno hranjenje, normalno niko nije nešto pretjerano puno hranio, par hranilica i to sa običnom Metod hranilica. Evo, to je moj sistem. Ovo, obična Metod hranilica, mala udica, žalac, na njemu pelet od 5 mm i jedan crvić koji baš se i ne mrda. I tako da ćemo crviće morati strpati u hlače da ih malo ugrijemo, da se pokrenu. Danas je još manje. 28, evo počinje. Kreće zabacivanje. Tu smo blizu ruba. I sad ću morati spustiti da mogu i ja zabaciti. Na natjecanjima preferiram sitnije mamce od 5, 7, 8 mm. Kad je voda pod velikim pritiskom, riba je opreznije prima. Tu do velikog izražaja dolazi prezentacija mamca, odabir boje i okusa. Često koristim i razne guste arome koje stavljam na napunjenu hranilicu. Po ovom kišnom danu sam dobio opet 3 ribe.
Bio je izrazito težak ribolov. Opet sam morao pronaći odgovarajuću udaljenost. Gotovo sam odustao, počeo sam spremati stvari, ali u zadnjoj minuti sam dobio jednog lijepog šarana. U moje 4 ribe je bilo ukupno 12,900 kg, te sam za otprilike 70 dedeka premašio susjedov rezultat, koji je imao 7 riba. To je bilo dovoljno za drugo mjesto u sektoru. Stigao je ručak i on će pokisnuti. Citirajući Gabora, na kraju je ostalo 28 najupornijih ribića, ili možda 28 luđaka. Nismo došli uživati, nego pobijediti. Tko želi samo uživati, taj će kupiti dnevnu dozvolu za malo jezero s pastrovama, ulovit će 3 ribe u 10 minuta i može ići doma. Na kraju natjecanja su podijeljene vrijedne nagrade za najuspješnijih 6 natjecatelja u ukupnom poretku. U ovom kolu sam završio na 9. mjestu, te ne mogu reći da sam nezadovoljan. Konkurencija je zbilja jaka, vrsni su ribiči koji love natjecanja možda 30 puta godišnje, dok sam ja veliki amater koji ukupno u karijeri nema toliko natjecanja. Učim se, skupljam iskustva, te možda na godinu bude moja godina. Bistro.